Sustav nam je zapeo u socijalizmu, čeka se nenormalno dugo, a za zdravstvo odvajamo ogroman dio plaće. Često ćete u Hrvatskoj čuti taj argument. Ali kad se Hrvatska izdvajanja za zdravstvo usporede s onima u drugim evropskim zemljama, hm, ispada da i nije baš tako. 1279 eura, toliko godišnje za zdravstvo izdvajaju stanovnici Hrvatske i po tome smo na začelju Europe točnije peti od kraja. Manje od nas izdvajaju samo Mađari, Poljaci, Bugari i Rumunji, čije je izdvajanje 858 eura. Doslovno svi ostali izdvajaju više od Hrvatske, Slovenci 2600 eura. Italijani 3000, evropski je prosjek 3685 eura, Njemci 5832, Luksemburg je evropski prvak sa 6600 eura. E sad ćete vi reći da, ali to su puno bogatije zemlje, pa normalno da izdvaju više, zato ćemo sad pogledati koliko je ukupno izdvajanje u odnosu na BDP. Isti onaj Luksemburg koji po stanovniku izdvaja najviše, po udjelu BDP u BDP-u izdvaja najmanje 5,5%. Slijede je Rumunjska, Irska, Poljska, potom Estonija i Litva i onda Hrvatska sa 7,2%. Dakle, sedam zemalja u europi izdvaja manje od nas. Više izdvajaju i Bosna i Srbija. europski je prosjek 10,4%, a prvaci su Njemci s 12,6% BDP-a.